dragi gledatelji, dobro došli u adventski razlog nade. Čujmo riječi iz Svetog Evanđelja po Luki, druge nedjelje do Šašća. 15. godine vladanja cara Tiberija, dok je upravitelj Judeje bio Poncije Pilat, tetrarh Galileje Herod, a njegov brat Filip tetrarh Itureje i zemlje Trahoniditiske i Lizinije, tetrarh Abilene, za velikog svećenika Ane i Kajfe, dođe riječ Božja Ivanu, sinu Zaharinu, u pustinji. On obiđe svu okolicu Jordansku propovjedajući obračeničko krštenje na otpuštenje grijeha kao što je pisano u knjizi Besjeda Izaije proroka. Glas viče u pustinji – Pripravite put gospodinu, poravnite mu staze. Svaka dolina neka se ispuni, svaka gora i brežuljak neka se slegne. Što je krivudavo neka se izravna, a hrapavi putovi neka se izglade. I svako će tijelo vidjeti spasenje Božije. Dragi gledatelji, na drugu nedjelju Došašća glas Ivana Krstitelja prekida veliku šutnju u povijesti izraelskog naroda. Naime, zadnji prorok u Izraelaca grmio je prije otprilike 400 godina. Bio to prorok Malahija koji je najavio da će doći novi Ilija koji će pripraviti put Mesiji. I danas ga čujemo. Čujemo svetog Ivana Krstitelja koji govori i koji poziva narod na promjenu života. Citirajući riječi proroka Izaije, pripravite put gospodinu, poravnite mu staze. Što to znači? Pripraviti put gospodinu znači, reći će Papa Franjo, napustiti putove koji nisu od Boga i ta riječ Ivanova privlači mnoge Ljudi dolaze u pustinju, ne više u centar, tamo u Jeruzalem, nego dolaze u pustinju kako bi slušali riječ Božju. Moram priznati da me to pomalo danas podsjeća na našu Bosnu i Hercegovinu iz koje su otišli mnogi naši Hrvati, ali kada se slavi blagdan Svetog Ive ili neki drugi blagdan, onda naš narod ide tamo da bi slušao riječ Božju. Evo, taj dio našeg teritorija je opustio, ali narod odlazi tamo jer Božja riječ mu tamo drugačije zvuči. Tako i u ovo vrijeme mnoštvo naroda ide Ivanu Krstitelju u pustinju, ne više u Jeruzalemu centar, nego tamo gdje inače ne bi pošli, ali riječ Božja ih privlači jer konačno nakon 400 godina opet se čuje nešto novo, opet se čuje glas proroka Isusovog rođaka Ivana Krstitelja koji privlači i u pustinju. I kaže, pripravite put gospodinu, poravnite mu staze, služi se Ivan i zajinim riječima, i zajinim pozivom. A što to znači pripraviti put gospodinu, kaže Papa Franjo, pripraviti put gospodinu znači napustiti putove koji nisu od Boga. I s jedne strane, Ivan privlači mnoštvo jednostavnih ljudi koji osjećaju da dolazi čas, da se događa nešto posebno. Ali s druge strane, Sveti Luka nam govori da to Sveti Ivan sve govori i čini u kontekstu kada je Tiberije car u Rimu, kada je Poncije Pilat njegov poslanik u Judeji, dole gdje je Jeruzalem, s druge strane kada je Herod gore u Galileji e, i spominju se još drugi vladari i taj Ivanov glas je tako snažan i odvažan da po narodu stiže i do vladara. I sjetimo se, da će Herod odrubiti glavu Ivanu Krstitelju na kraju zbog propovjedanja Božje riječi jer je rekao ne smiješ uzeti, oteti ženu brata svoga. Ivan je jasan prorok. Nema popuštanja kada je u pitanju istina i kada je u pitanju ljubav prema Bogu i čovjeku, ma kako god to zvučalo. S druge strane, sjetimo se da će poncije pilat osuditi našeg gospodina isusa krista na smrt na križu budući da su svećenici doveli gospodina pred njegovo sudište vraćaju se sestri, uvijek razmišljam o tome da su svećenici staroga zavjeta doveli boga pred sud molite za nas svećenike Novog Zavjeta da budemo svećenici po srcu Kristovu, da budemo svećenici po kojima se Bog proslavlja. Mogli bismo reći, sveti Luka u ovom evanđelju spominje neka važna lica, ali vidimo da se kasnije baš nitko od njih nije obratio na Ivanovu, a kasnije na Isusovu besjedu o kraljevstvu Božijem. Da su nekako ostali na svojim putevima, a sveti Ivan u svojoj propovjedi upravo poziva narod i sve koji vode narod, bilo u politici, bilo u svijetu, odnosno u vjeri, da napuste puteve koje, koji nisu od boga mogli bismo reći kroz jednostavan narod sveti ivan dopire do državnih poglavara kako je važno i danas da crkva koju je isus utemeljio na stijeni petrove vjere ne boji se navještati istinu svijetu. I mi osjećamo da to crkva čini kroz stoljeća, ali i danas moramo biti proroci jer živimo u svijetu gdje ima puno poroka, gdje ideologije hoće oslabiti, zagušiti glas proroka. I zato je važno danas da mi budemo ono što bismo trebali biti, da svijet povjeruje, da se svijet spasi, kako to čini sveti ivan e, krstitelj ono što je propovjedao, to je i sam činio kada narod dolazi tamo na obale jordana gdje ivan propovjeda, gdje ivan krsti narod vidi da ivan živi ono što govori braćo i sestre poziv došašća mora biti naš poziv na obraćanje. Rekao je sveti Franjo svojim suvremenicima, svoje braći, ali i vjernicima onoga vremena. Uvijek propovjedajte Boga, ali samo kad je potrebno koristite riječi. Propovjedajte Boga svojim životom. Evo, to je taj poziv Ivana Krstitelja, rekli bismo njegova autentičnost, treba postajati i naša autentičnost. A tu autentičnost mi crpimo kada susrećemo Isusa. Ivan je shvatio da ne može ništa izgubiti, jer ko ima Boga, ta ima sve. I sav se da u to. Zato je važno da i mi, svećenici, pastiri ovoga vremena, budemo po srcu Kristovu. Ovo je vrijeme koje nas pastire, ali i čitavu crkvu treba učiniti autentičnima, da budemo Boži glas. Za razliku od Ivanovog vremena koje je bilo vrijeme šutnje dok nije progovorio, naše vrijeme nije vrijeme šutnje. U našem vremenu se puno toga govori i onda često čujemo među ljudima a što je istina? ono što crkva treba upućivati što je istina, Isus je istina. Trebamo pozivati ljude na molitvu. Mi nismo znanstvenici, nismo liječnici. Mi smo pozvani dati svoj doprinos kako je to bilo uvijek u povijesti. Kada bi se dogodila kuga, kada bi bila neka nevolja, a mi danas živimo kugu suvremenog vremena na planetarnom planu, što nam je činiti uz to što se ljudi pozivaju na odgovornost, još više od toga pozivati ljude na molitvu. Zašto? Svako zlo koje se događa u ljudskoj povijesti posljedica je otpada čovjeka od Boga. I ta kriza koju živimo može biti prilika da se Bog proslavi jer smo mu mi zavapili. Tako je nekoć bilo u povijesti Izraela, tako je bilo i u našoj hrvatskoj povijesti, tako treba biti i danas. Metoda koju mi trebamo pristupiti Bogu je uvijek naša vjera, a Bog će pokazati da nas nikad nije ostavio i zaboravio. Pogledamo li malo bolje Naše trgove, dragi gledatelji, vidimo kako je sve osvjetljeno i kako sve blista. Svijet se priprema na jedan izvanjski način za Božić. Što po sebi nije loše jer i nama, kršćanima, to odgovara. Lijepo je vidjeti osvjetljene trgove i kada se na njima nešto nudi što možemo kupiti. Ali je još važnije i još ljepše da se u nama ostvari ovaj poziv Ivana Krstitelja, da pripravimo put gospodinu u naša srca. Danas osjećamo da je kriza vjere, puno je vanjskih svjetala, sve blista, ali u ljudima često krije se depresija, krije se tjeskoba i pitamo se kako će sutra biti. Gospodine, privuci nas k sebi s vjerom kako bismo znali da se ne trebamo bojati budućnosti jer nas i tamo ti čekaš. Ti si postao s nama Bog. I na kraju što reći? I danas su, dragi prijatelji, u čitavoj crkvi i u našoj domovini potrebni Boži proroci. Vidimo koliko ima poroka. I čak su legalizirani, nude se, mogu se kupiti koliko ima lažnih proroka koji i na različitim kanalima proriču sudbinu. Međutim, mi znademo da ovaj svijet nije u ljudskim rukama, da je ovaj svijet u Božim rukama. I tu mi želimo odgovoriti na poziv Ivana Krstitelja da pripremimo put gospodinu u naša srca. I to mi je prekrasno vidjeti u našem narodu kako toliki očevi i majke se trude dobro odgojiti svoje potomstvo i žele imati brojnu djecu unatoč tome što i vlasti nekad ne izlaze u susret, a trebali bi jer kažu da smo pred demografskim slomom. Ne daj Bože da se dogodi slom duha i zato mi želimo jačati duh u ovim vremenima jer znademo dok je srca biće i Kroacije. Uzdamo se u gospodina i bojati se ne trebamo. gospodine naš nebeski oče. Dok se kao crkva došašćem pripremamo za slavlje rođendana Tvoga Sina, ovo milosno vrijeme došašća još više nas poziva da se pripremimo za njegov drugi dolazak i za onaj njegov dolazak u naša srca gdje će naši životi postati njegovo živo evanđelje. Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili s nama u ovom adventskom razlogu nade. Neka vaš život bude svima nama razlog nade.